Ćao svima, dobrodošli u Irena's Cro Cafe i nadam se da ste mi svi dobro. Vrijeme je za novi video i u ovom videu ću govoriti malo o sadašnjem obliku, o prezentu u hrvatskom jeziku. Kroz nekoliko tjedana, zadnjih tjedana, radila sam i vježbala sam sadašnjost sa svojim učenicima i primijetila sam da ih često zbunjuje kako napraviti negativan oblik, jer negativan oblik može biti ni i ne, i kako napraviti pitanja. Idemo vidjeti u ovom videu jedan dan, moju rutinu i vježbe. Ako želite vježbati više, će vas čekati na mom Patreon profilu. Provjerite link ako se želite pridružiti zajednici. Pa idemo vidjeti. Dakle, počnimo s jutrom. Budim se obično oko 6:30, 7 sati. Svako jutro doručkujem. Obično jedem voće, bananu i zobenu kašu i pijem kavu. Svako jutro pijem kavu. Ne pijem čaj. Uglavnom ne pijem čaj. Ujutro ne gledam mobitel odmah kad se probudim. Obično prvo idem u kuhinju i onda se malo rastegnem. Počinjem raditi oko 9 i imam pauzu za ručak oko podne. Nakon posla ponekad idem u teretanu, ali više volim boraviti u prirodi. Navečer također spremam večeru kod kuće jer volim kuhati. Navečer, poslije večere, čitam knjigu ili gledam neku seriju i obično sam u krevetu već oko 10 sati navečer. Dragi svi, nadam se da vam je ovo malo pomoglo. Dakle, u hrvatskom imamo pravilne, nepravilne glagole. Koristila sam sve u ovom videu. Vježbe ću dodati na Patreon i plan je također snimiti ovaj video u prošlosti i u budućnosti da možete usporediti kako se oblici mijenjaju. Hvala vam svima na gledanju, šaljem vam lijepi pozdrav i vidimo se uskoro. Ćao, čao!